Kraljevstvo. Emanuel Carrère. Prevela s francuskoga Vlatka Valentić. Prolog. Pariz, 2011. Tog sam proljeća sudjelovao u radu na scenariju televizijske serije. Evo priče. Jedne se noći u francuski planinski gradić vraćaju mrtvi. Ne zna se zašto, ni zašto baš ti mrtvi, a ne neki drugi. Oni pak sami ne znaju da su mrtvi. Doznaće iz prestravljena pogleda ljudi koje vole, koji su voljeli njih, u čije bi se živote htjeli vratiti. Nisu sablasti, nisu zombiji, nisu duhovi, nisu vampiri. Nismo u fantastičnom filmu, nego u stvarnosti. Ozbiljno se pitamo. Recimo da se ta nemoguća stvar zbilja dogodi. Što bi dalje bilo? Kako biste reagirali da uđete u kuhinju i zateknete kćer tinejdžerku koja je poginula prije 3 godine? Priprema si žitarice za doručak i boji se da ćete je naribati jer se sinoć kasno vratila kući. I uopće se ne sjeća što se prethodne noći dogodilo. Konkretno, kako biste gestikulirali? Koje biste riječi izgovorili? Odavno više ne pišem fikciju, no znam prepoznati moćno fikcijsko sredstvo, a u scenarističkoj mi karijeri nitko nikad nije predložio niti približno tako moćnu premisu. 4 sam mjeseca radio s redateljem Fabriceom Gaubertom, iz dana u dan, od jutra do mraka, često u mješavini oduševljenja i šoka pred situacijama koje smo stvarali i osjećajima kojima smo se poigravali. Zatim je, što se mene tiče, sve pokvario odnos s naručiteljima. Gotovo sam 20 godina stariji od Fabricea i teže sam podnosio što mladi bezveznjaci s trodnevnim bradicama slažu nehajne face pred našim radom i neprestano me pozivaju na red, a mogu im biti otac. Bio sam u velikoj napasti da im kažem: dečki, ako vi tako dobro znate što treba, dajte sami. I popustio sam joj. Unatoč mudrim savjetima supruge Hélène i agenta François, nisam bio dovoljno samozatajan i demonstrativno sam se pokupio na pola prve sezone. Potez sam požalio tek za nekoliko mjeseci, znam točno i kada, na večeri na koju sam pozvao Fabricea i snimatelja Patricka Blossiera, koji je radio kao direktor fotografije na mom filmu Brkovi. Bio sam siguran da je idealan za povratnike, da će se Fabrice i on sjajno složiti, i tako je i bilo. No dok sam te večeri za kuhinskim stolom slušao kako govore o seriji u nastajanju, o pričama koje smo nas dvojica zamišljali u mojoj radnoj sobi, a sad se već pretvaraju u scenografske odluke, izbor glumaca i tehničara, gotovo sam fizički osjetio kako se pokreće golema i uzbudljiva mašinerija snimanja i pomislio da sam i ja trebao sudjelovati u toj pustolovini, a sam sam si kriv što neću. Odjedanput sam se ražalostio. Bio sam jadan kao onaj Pete Best, koji je 2 godine svirao bubnjeve u malom liverpoolskom bendu The Beatles i napustio ga netom prije nego što će sastav potpisati prvi diskografski ugovor, pa pretpostavljam da se poslije do kraja života grizao. Povratnici su doživjeli planetarni uspjeh i upravo su osvojili International Emmy Award za najbolju dramsku seriju. Na toj sam večeri previše popio. Iz iskustva sam naučio da nije pametno razglabati o onome što pišeš dok ne budeš gotov, a ponajmanje kad si pijan. Takva ti ushićena povjeravanja redovito priušte tjedan dana malodušja. No valjda da suzbijem vlastito ogorčenje i pokažem kako se i sam bavim nečim zanimljivim, te sam večeri Fabriceu i Patricku rekao za knjigu o prvim kršćanima na kojoj sam radio već nekoliko godina. Stavio sam je na stranu da se mogu posvetiti povratnicima, a sad sam joj se vratio. Prepričao sam im sadržaj kao da se radi o televizijskoj seriji. Radnja je smještena u Korintu, Grčkoj, oko 50. godine poslije Krista, no naravno tada još nitko ne sluti da živi poslije Krista. Počinje dolaskom putujućeg propovjednika koji otvara skromnu tkalačku radionicu. Čovjek kojeg će poslije prozvati Svetim Pavlom zasjest će za svoj tkalački stan i neće se maknuti dok se njegovo tkanje malo pomalo ne prostre preko cijeloga grada. Čelav, bradat, iznemogao od napadaja neke zagonetne bolesti, dubokim i sugestivnim glasom pripovjeda priču o proroku kojeg su razapeli u Judeji prije 20 godina. Kaže da se taj prorok vratio iz mrtvih i da je njegov povratak iz mrtvih nagovještaj nečega golemoga,
U isti mah korijenita i nevidljiva mutacija ljudskog roda. Zaraza djeluje. Sljedbenici čudnog vjerovanja, koje se širi oko Pavla među korintskom sirotinjom, uskoro će i sami sebe početi doživljavati kao mutante. Prerušeni u prijatelje i susjede, ostaju neprimjetni. Fabricius se zakrije se oči. Kad to tako pripovjedaš, zvuči kao čisti Dick. Znanstveno-fantastični romanopisac Philip Dick bio nam je veoma bitan dok smo pisali zajedno. Tu osjetim da se publika zagrijala, pa odem i korak dalje. Zbilja, čisti Dick, a priča o počecima kršćanstva pritom je i priča povratnika. U Povratnicima pripovijedamo upravo o posljednjim danima u kojima su prema vlastitom vjerovanju živjeli Pavlovi sljedbenici, o dobu kad će mrtvi ustati, a svijet stati pred strašni sud. Oko tog događaja, od kojeg staje pamet, nečijeg uskrsnuća, okupit će se zajednica odbačenih i odabranih. Priča je to o nečemu nemogućem što se ipak dogodilo. Uzbuđen sam, točim si čašu za čašom. Silom točim i gostima. I tada Patrik kaže nešto zapravo prilično banalno, no mene će se dojmiti jer mu je očito nenadano sinulo. Nešto o čemu prije nije razmišljao pa se sad zabezeknuo. Kaže da je, kad bolje razmisliš, čudno kako normalni, inteligentni ljudi mogu vjerovati u nešto do te mjere izvan pameti, kao što je kršćanska vjera, u nešto na posve istu foru kao grčka mitologija ili bajke. U davnini, što jest, ljudi su bili lakovjerni, znanost nije postojala, ali danas netko vjeruje u priče o bogovima koji se pretvaraju u labudove da bi zavodili smrtnice ili u kraljevne koje ljube žabe pa se žabe pretvaraju u kraljeviće iz bajke. Svi bi rekli da je lud. No gomila ljudi vjeruje u jednako bezumnu priču i te ljude nitko ne smatra luđacima. Shvaćamo ih ozbiljno, čak i ako ne dijelimo njihova vjerovanja. Oni imaju svoju ulogu u društvu. Manje je bitna nego u prošlosti, no uživa poštovanje i sve u svemu prilično je pozitivna. Šašave ideje kod njih idu ruku pod ruku s posve razumnim djelovanjem. Čelnika im smjerno posjećuju predsjednici država. Pa sad ti reci da to nije čudno. Jest, čudno je. A Nietzsche, kojeg svakog jutra u kafiću pročitam nekoliko stranica nakon što odvedem Žan u školu, iščuđava se baš kao i Patrick Blosier kad kaže: kad u nedeljno jutro čujemo brenčanje starih zvona, pitamo se, ma je li to moguće? I sve to za nekog Židova, kojeg su raspeli prije 2000 godina i koji je tvrdio da je sin Božji, a za tu tvrdnju nema ni dokaza. Tu Bog oplodi smrtnicu. Mudrac preporuča da prestanemo raditi i da ne krojimo pravdu, nego da vrebamo znamene neizbježnog smaka svijeta. Pravda prihvaća nevina čovjeka kao zamjensku žrtvu. Učitelj svojim učenicima zapovijeda da piju njegovu krv. Moli se za čudesne intervencije. Bog ispašta grijehe protiv Boga. Vlada strah od drugog svijeta, do kojeg se dolazi kroz smrt. Oblik križa ostaje simbol u doba koje više ne poznaje namjenu i sramotu križa. Kako nas sve to jezivo dira, poput zapaha iz grobnice neke praiskonske prošlosti. Tko bi rekao da se u takve stvari još vjeruje? A vjeruje se. Mnogi ljudi vjeruju. Odu u crkvu pa izgovaraju apostolsko vjerovanje, u kojem je svaka rečenica uvreda zdravom razumu. Izgovaraju ga na francuskome, koji navodno razumiju. Kad sam bio mali, otac me nedeljom vodio na misu i žalio što misa više nije na latinskome. Zbog žala za prošlošću, a i zato što, sjećam se njegovih riječi, na latinskome ne čuješ kako je blesavo. Možemo se tješiti i govoriti, ne vjeruju oni u to, kao ni u Djeda Mraza. To je dio baštine, jedan od lijepih svjetovnih običaja kojima su privrženi. Njeguju da istaknu vezu s duhom koji nam je dao katedrale i Bachovu glazbu i kojim se s pravom ponosimo. Mrmljaju molitvu jer je red, kao što mi, buržoaska boema, koje je misu zamijenio sat joge nedeljom ujutro prije početka vježbe kao jeka za učiteljem, mrmljamo mantru. Međutim, mi u toj mantri želimo da kiše dođu u pravo vrijeme i da svi ljudi žive u miru, što vjerojatno jest pobožan zaziv, ali ne vrijeđa razum, u čemu je bitna razlika u odnosu na kršćanstvo.
Mimo vjernika, koji se ne opterećuju tekstom mise, nego se prepuštaju glazbi, sigurno ipak ima i oni koji te riječi izgovaraju s uvjerenjem, posve svjesno, nakon što su o njima promislili. Ako ih pitate, odgovorit će da doista vjeruju da se prije 2000 godina neki Židov rodio od djevice, uskrsnuo 3 dana nakon što su ga raspeli i da će doći suditi žive i mrtve. Odgovorit će da su njima samima ti događaji okosnica života. Nema što stvarno čudno.